Ljame su nam parnoprstaši koji pripadaju porodici devama. One su zapravo južnoameričke deve jer naseljavaju Južnu Ameriku, područje Andi. Zapravo su ljame domaće životinje, njihov divlji oblik ne postoje, one su domaćeni oblik guanaka. I zapravo su pripadnici najveće porodice južnoameričkih deva jer zapravo dostižu visinu u svom gremenu do 120 cm. Iako kao pripadnici južnoameričkih deva nemaju grbu na svojim leđima, imaju duge noge, duge vratove, zaobljenu njušku, izbočene zube sjekutiće i rascijepanu gornju usnicu. Krzno im je puštrasto i gusto, a uobojenosti često varira. Inače u Južnoj Americi se uzgajaju još jedna vrsta koja pripada porodici devama, uglavnom za krzno, a to su alpake. Prema načinu života žive zapravo u haremima. Što to znači? To znači da jedan dominantan mužak oko sebe okupi oko 6 ženki i njihove mlade. Nakon parenja ženka nosi mlado do godine dana, rađa najčešće jedno mlado i o njemu brine narednih godinu dana. Mladunac siše majčino mlijeko 3 do 5 mjeseci, a nakon toga ga najčešće dominantan mužak izbacuje iz svoje grupe kako bi osigurao za svoju grupu dovoljno hrane. U prirodi su im neprijatelji najčešće pume, oceloti i kojoti, a mogu živjeti između 10 i 20 godina. Već preko 5000 godina ih čovjek uzgaja za prijevoz tereta i naravno za krzno. A ono što je zanimljivo da imaju mogućnost poluprobavljenu hranu pomiješanu sa slinom pljunuti i to najčešće rade da pljuju na druge ljame u svojoj grupi kako bi učvrstile svoj položaj. Na čovjeka će rijetko pljunuti i to se najčešće dešava da pljuju na čovjeka koji ih je ručno odhranio jer ga smatraju u sebi jednako važnima. Ovdje u Zoološkom vrtu grada Zagreba imamo dvije ženke, mi smo im dali ovako simpatična imena, Ema i Mirela.